Dragi učeniče, dobrodošao na virtualni sat hrvatskog jezika. Danas je s tobom učiteljica Anita. Potpuno sam svjesna da ovaj sat ne može zamijeniti sat koji bi održala tvoja učiteljica u razredu, ali s obzirom da smo u situaciju kako jesmo, oboje ćemo se prilagoditi. Pažljivo slušaj izlaganje i prati upute. Danas ćemo obraditi mjesnu, vremensku i načinsku rečenicu i zaokružiti obradu svih zavisno složenih rečenica. Pribor koji ti je potreban za rad su bilježnica i olovka i udžbenik hrvatski jezik 7. Naš rad podijeljen je na 4 dijela. U prvome dijelu ponovit ćemo i povezati one sadržaje koji su ti potrebni da bi što bolje razumio i da bi što bolje naučio, ponovio i uvježbao ono što trebamo naučiti danas, a to su mjesna, vremenska i načinska rečenica. Pa krenimo. Prvo ćemo ponoviti i povezati sadržaje. Uvijek je dobro kada nešto učiš prisjetiti se onoga što znaš o temi o kojoj učiš od ranije. Odgovori na ova 3 pitanja. Koje si zavisno složene rečenice do sad naučio, što su priložne oznake i koje su vrste priložnih oznaka. Otvori udžbenik i prisjeti se predikatne, subjektne, objektne i atributne rečenice, a zatim otvori udžbenik u onome dijelu gdje se nalazi gramatičko ustrojstvo rečenice i ponovi što su priložne oznake i koje su vrste priložnih oznaka. Kada vidiš ovaj sat i ovoga dječaka koji je podigao ruku u zrak, zaustavi izlaganje i napravi ono što se od tebe očekuje. U ovome trenutku očekuje se da ponoviš sve zavisno složene rečenice koje si dosad naučio, znači predikatnu, subjektnu, objektnu i atributnu rečenicu, da ponoviš što su priložne oznake i koje su vrste priložnih oznaka. Za taj zadatak imaš 5 minuta. Ponovio si predikatnu rečenicu. To je zavisno složena rečenica u kojoj se zavisna surečenica odnosi prema glavnoj kao dopuna njezina predikata. Kako nastaje predikatna rečenica? Ako imamo primjer rečenice film je zanimljiv, u njoj je imenski predikat je zanimljiv. Preoblikom dijela imenskog predikata, točnije imenske riječi, u zavisnu surečenicu nastaje istoznačna ili bliskoznačna predikatna rečenica, ali moram napomenuti, ne mogu se svi imenski predikati preobličiti u predikatnu surečenicu, a ni obrnuto. Kako ćeš prepoznati predikatnu rečenicu? Po tome što u glavnoj surečenici imaš samo pomoćni glagol, odnosno sponu ili kopulu. Predikat nije cjelovit. Na primjer, film je, u glavnoj rečenici imaš samo pomoćni glagol je, da ne može biti zanimljiviji. Onaj dio zanimljiv, koji predstavlja dio imenskog predikata, preobličili smo u predikatnu rečenicu da ne može biti zanimljiviji. Ponovio si i subjektnu rečenicu. Subjektna rečenica je zavisno složena rečenica u kojoj zavisna surečenica služi glavnoj kao subjekt. Ako analiziraš glavnu surečenicu, vidjet ćeš da u njoj nema subjekta. Ako uzmemo primjer rečenice neka se javi tko, znači nemamo subjekta i potrebna nam je subjektna surečenica koja će dopuniti subjekt koji nedostaje u glavnoj surečenici. Subjektna rečenica odgovara na pitanja na koja odgovara i subjekt, a to su pitanja tko, odnosno što. Ponovio si i objektnu rečenicu. Objektna rečenica je zavisno složena rečenica u kojoj se zavisna surečenica odnosi kao objekt njezina predikata. Kako najlakše možemo dobiti objektnu rečenicu, odnosno kojom preoblikom ona nastaje? Objektna rečenica nastaje kada upravni govor preoblikujemo u neupravni. Na primjer, rekla mi je
volim te. Objektnu rečenicu dobit ćemo preoblikom upravnog u neupravni govor. Rekla mi je da me voli. Objektna rečenica odgovara na pitanje na koje odgovara izravni objekt u akuzativu, koga, odnosno što. Ponovio si i atributnu rečenicu. To je zavisna surečenica koja pobliže označuje imenicu u glavnoj surečenici. Na primjer, saznao sam istinu. Imenica koju će atributna rečenica pobliže označiti je imenica istina. Pa će ona glasiti cjelovito: saznao sam istinu koju je dugo tajila. Atributna surečenica obično dolazi iza imenice na koju se odnosi, a u vezničkoj službi u atributnim rečenicama su odnosne zamjenice koji, kakav, čiji, što i prilozi kada, gdje i veznik da. Tvoj zadatak bio je ponoviti i priložne oznake. Priložna oznaka mjesta odgovara na pitanja gdje, kamo, kuda, odakle, dokle, otkud, dokud. Na primjer, u kući je veselo. Priložna oznaka vremena odgovara kad, otkad, odnosno dokad. Sutra ću doći na igralište. Priložna oznaka načina odgovara na pitanje kako, odnosno na koji način. Brzo ću naučiti ove rečenice. I priložna oznaka uzroka odgovara na pitanje zašto i zbog čega. Nisam došao u školu zbog bolesti. Dolazimo do onoga dijela gdje trebamo naučiti što je mjesna, vremenska i načinska rečenica. Koje su riječi u vezničkoj službi u mjesnim, vremenskim i načinskim rečenicama i kad pišemo zarez u mjesnim, vremenskim i načinskim rečenicama. Sada ćeš otvoriti ponovno udžbenik, udžbeničku jedinicu priložne rečenice i upoznat ćeš se prvo s tekstom. Kada učimo, uvijek je važno prvo letimično pregledati cijelu udžbeničku jedinicu. Pronađi naslov, podnaslov, međunaslove, pregledaj pomoćni vizualni sadržaj. Postoji li neki grafički organizator koji će ti pomoći da lakše strukturiraš sve ono što učiš? Ima li neka mapa, tablica, fotografija i ilustracija? Za ovaj zadatak imaš 5 minuta. Zaustavi izlaganje i 5 minuta pregledaj kompletnu udžbeničku jedinicu priložne rečenice. Izricanje mjesta. Pred tobom su 3 rečenice u kojima je mjesto izrečeno na 3 različita načina. U prvoj rečenici mjesto je izrečeno jednom riječju tamo, priložnom oznakom mjesta koja odgovara na pitanje gdje. U službi priložne oznake nalazi se mjesni prilog. U drugoj rečenici mjesto je izrečeno skupom riječi. To je također priložna oznaka mjesta koja odgovara na pitanje gdje. Prve 2 rečenice su po sastavu jednostavne rečenice jer imaju samo jedan predikat. Kada želimo dobiti zavisnu mjesnu surečenicu, umjesto jedne riječi ili skupa riječi, upotrijebit ćemo cijelu rečenicu i uvrstit ćemo je na mjesto priložne oznake mjesta. U trećem primjeru je složena rečenica. Ona ima 2 predikata, sam našao i sam ostavio. U njoj je mjesto izrečeno zavisnom mjesnom surečenicom. Gdje sam je ostavio? Zavisna mjesna surečenica je ona surečenica koja dopunjuje glagol glavne surečenice kao oznaka mjesta. U vezničkoj službi dolaze riječi gdje, kamo, kuda, odakle, dokle, a to su ujedno i pitanja na koja mjesna rečenica odgovara. Pisanje zareza u mjesnoj rečenici
događa se kada imamo 3 različite situacije. Gdje su rijetki putovali, putovat ću i ja. Na prvom mjestu je zavisna mjesna rečenica, a na drugom mjestu je glavna surečenica. Znači riječ je o obrnutom slijedu ili inverziji. U drugom primjeru zavisna mjesna surečenica je umetnuta. Tamo gdje su rijetki putovali, putovat ću i ja. Zarez se piše i kada se mjesne rečenice nižu jedna za drugom. Na primjer, putovat ću, gdje su rijetki putovali, kamo me putevi vode, kamo mnogi neće nikada ići. Sada imaš jedan mali zadatak koji će trajati 5 minuta. Pred tobom je strip u kojem su istaknute riječi, a istaknute riječi trebaš razvrstati u ovu tablicu. Znači, je li mjesto izrečeno jednom riječju, skupom riječi ili zavisnom mjesnom surečenicom. Za zadatak imaš 5 minuta. Zaustavi video. Izricanje vremena i vrijeme, baš kao i mjesto, možemo izricati na 3 različita načina. Pred tobom su 3 različite rečenice u kojima je vrijeme izrečeno na 3 različite načina. U prvoj rečenici, koja je po sastavu jednostavna, jer ima jedan predikat, vrijeme je izrečeno priložnom oznakom vremena sutra. U službi priložne oznake vremena javlja se vremenski prilog. U drugoj rečenici, koja je također jednostavna po sastavu jer ima jedan predikat, vrijeme je izrečeno priložnom oznakom vremena sljedeći dan. Kako dobijemo zavisnu vremensku surečenicu? Tako da na mjesto priložne oznake vremena uvrstimo cijelu rečenicu. O novim izazovima razmišljat ćemo kad za to dođe vrijeme. Zavisna vremenska surečenica u ovom primjeru odgovara na pitanje kada. Zavisna složena rečenica u kojoj zavisna surečenica dopunjuje glagol glavne surečenice kao oznaka vremena zove se vremenska rečenica. U vezničkoj službi javljaju se riječi kada, dok, čim, otkada, dokada, prije nego, tek što, a vremenska rečenica odgovara na ista pitanja kao i priložna oznaka vremena, kada, otkad i dokad. Zarez se u vremenskim rečenicama piše kao i u mjesnim rečenicama u slučaju obrnutog slijeda, odnosno inverzije. Dok je on kuhao, ja sam se vrtio po sobi. Na prvom mjestu je vremenska zavisna surečenica, a na drugom glavna. Zarez se piše i kad je vremenska zavisna surečenica umetnuta. Zimi, kad zapada snijeg, volim kuhati. Zarez se piše i kada se vremenske surečenice nižu jedna za drugom. Volim kad pečem palačinke, kad mijesim tijesto, kad režem povrće. Sada te čeka isti zadatak. U tekstu su istaknute riječi, skupovi riječi i rečenice. Ti trebaš razvrstati riječi, rečenice i skupove riječi u ovu tablicu s obzirom na način na koji je vrijeme u njima izrečeno. Za taj zadatak imaš 5 minuta. Izricanje načina. I način se izriče baš kao mjesto i vrijeme na 3 načina. U prvoj rečenici način je izrečen priložnom oznakom načina koja odgovara na pitanje kako, veselo. U službi priložne oznake načina javlja se načinski prilog. U drugom primjeru, također u jednostavnoj rečenici kao i u prvom primjeru, s obzirom da ima jedan predikat, način je izrečen priložnom oznakom načina, ali skupom riječi, s velikim veseljem.
Da bismo dobili zavisnu načinsku rečenicu, nju ćemo uvrstiti na mjesto priložne oznake načina, pa će zavisna načinska rečenica glasiti: odgovorio mi je kako samo on to zna. U načinskim rečenicama u vezničkoj službi su riječi kako, kao da i kao što. A to je rečenica u kojoj zavisna surečenica dopunjuje glagol glavne surečenice kao priložna oznaka načina. Načinska rečenica odgovara na ista pitanja kao i priložna oznaka načina, kako i na koji način. Zarez se u načinskim rečenicama piše u inverziji, odnosno u obrnutom slijedu, kada zavisna načinska surečenica je na prvom mjestu, a glavna surečenica je na drugom mjestu. Kao da dirigira, podigla je ruku. Zarez se piše i kada je načinska zavisna surečenica umetnuta. Mama je, kao da dirigira, podigla ruku. Zarez se piše i kada se načinske zavisne surečenice nižu jedna za drugom. Mama je dirigirala, kao da to oduvijek radi, kao da imitira pokrete slavnog dirigenta, kao što nikad nije dirigirala. I sada imaš isti zadatak koji će trajati 5 minuta. U tekstu su istaknute riječi kojima je izrečen način. Tvoj je zadatak da ih razvrstaš u ovu tablicu s obzirom je li način izrečen jednom riječju, skupom riječi ili zavisnom načinskom surečenicom. Na kraju bih te upozorila na neke situacije gdje će sigurno doći do pogrešaka. U prve 4 rečenice u vezničkoj službi javljaju se riječi koje se javljaju u mjesnim rečenicama. To su riječi gdje, kamo, odakle i ponovno gdje. Međutim, u ovim rečenicama nije riječ o mjesnim rečenicama, nego je riječ o nekim drugim rečenicama. Pogledaj, saznaj gdje je potrebna tvoja pomoć. Nećemo postaviti pitanje saznaj gdje, pa dobiti odgovor gdje je potrebna tvoja pomoć i zaključiti da je to mjesna rečenica. Nego ćemo postaviti pitanje saznaj što i dobiti odgovor gdje je potrebna tvoja pomoć i objektnu rečenicu. U drugom primjeru također imamo objektnu rečenicu. Postavit ćemo pitanje znao je što, kamo su otišli. U trećem primjeru postavit ćemo pitanje poznato nam je što, odakle su došli. Ako analiziramo glavnu surečenicu, vidjet ćemo da u njoj nema subjekta, pa je treća rečenica subjektna, a ne mjesna, s obzirom na vezničku riječ. U četvrtoj rečenici takve me uspomene vežu i sada s gradićem gdje sam se rodio. Postavit ćemo pitanje kojim gradićem. Atributna zavisna surečenica dopunjuje imenicu u glavnoj surečenici, a ta je imenica gradić. U ovom izdvojenom primjeru također imamo jedan problem koji bi se mogao dogoditi, pa bismo rečenicu mogli lako okarakterizirati kao načinsku s obzirom na vezničku riječ, ali ta je rečenica objektna. Vjeruj što, kako će drugi pomoći tebi. Na kraju ćemo ponoviti sve ovo što smo danas naučili. Ponovno se vraćamo na ona 3 pitanja koja smo postavili na početku. Što je mjesna, vremenska i načinska rečenica? Koje su riječi u vezničkoj službi u mjesnim, vremenskim i načinskim rečenicama? I kada pišemo zarez u mjesnim, vremenskim i načinskim rečenicama? Za ponavljanje imaš 5 minuta, a video izlaganje zaustavi na ovom grafičkom organizatoru koji će ti pomoći ponoviti i koji će ti pomoći da odgovoriš na ova 3 pitanja koja su postavljena.
ponovno imaš jedan zadatak koji će trajati 5 minuta, a trebaš uvježbati sve ovo što si danas naučio. Na sljedećem slajdu su rečenice u kojima trebaš podcrtati predikat, odvojiti okomitom crtom surečenice i odrediti vrstu zavisno složene rečenice. Za taj zadatak imaš 5 minuta. Rečenice možeš prepisati u bilježnicu. Dragi učeniče, danas smo naučili mjesnu, vremensku i načinsku rečenicu i tako završili obradu svih zavisno složenih rečenica. U narednim danima uvježbavaj zavisno složene rečenice, jer pravo je umijeće razlikovati ih sve. Želim ti mnogo uspjeha. Do nekog novog virtualnog sata mašem ti na pozdrav.